Kako definišeš radost? Radost je, uh, mene su uvijek radost uh, miješali sa neozbiljnošću. Mene je bilo fascinantno kad god sam, da, kad sam diplomirao, ja sam bio neozbiljan. Kad sam vršao poslije diplomski studij, znači imam uh, šest godina uh, fakulteta, pa pardon, pet godina fakulteta i tri godina poslije Ja doktoriram, ja sam opet neozbiljan. Ja napravim firmu, ja napravim zgradu, ja sam neozbiljan. Meni je uvijek bilo čudno, kako sam ja neozbiljan? Dok sam shvatio da nema veze sa mnom. Znači, jedno sam ja, a drugo je onaj ko me gleda. I to kreira stvarnost. Ja sam takav kakav jesam, ja mogu biti radostan ili neozbiljan. Ali u oku je promatrače njegove izrelosti kako će on mene interpretirati. Moja ljubav je često interpretirana kao sebičnost. Moja radost je jako češće, još češće interpretirana kao neozbiljnost. Razumiješ? Jedna je stvar šta si ti, a druga kako te drugi vide. Meni je trebalo desetljeće da shvatim da ja nemam nikakvu odgovornost prema tome kako će me ljudi vidjeti.